Kano klub Končar povodom 60 godina postojanja i uspješnog djelovanja predstavio na konferenciji za novinare Zlatnu knjigu hrvatskog kajakaštva na divljim vodama. Na predstavljanju knjige nazočili su naravno autori knjige Božidar Pašur, Edvard Hemar, glavna urednica Smiljana Jelčić-Ivanošić te poznate ličnosti iz svijeta kajakaštva i drugih sportova. A posebna čast je bilo ugostiti veliku sportašicu, novinarku Milku Babović. A o čemu točno govori ova zlatna knjiga? Jednom sportu koji je jako uspješan u Hrvatskoj. Mnoge medalje sa svjetskih, evropskih prvenstava, evropskih i svjetskih kupova su osvojene za Hrvatsku. Kad bi se te medalje sve stavile na ovaj zid, ja mislim da bi ga prekrile cijeloga. Kao i u svim sportovima, i ovdje su nezaobilazni problemi. Možda nešto malo manje ima mladi koji se odlučuju za sport i teže je to sve skupa sa financijske strane pratiti, ali ja vjerujem da će entuzijazam naših ljudi u divljoj vodi i dalje prikupljati mlade ljude i da će biti i dalje istih ili sličnih uspjeha.